Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama i pogledajte najvažnije događaje dana. U posljednjih 14 godina u katastarske izmjere Osječko-baranjska županija uložila 18,5 milijuna kuna. Danas počeli radovi na području Našica, Martina i Pribiševaca. Održana radionica za razvojne agencije s ciljem bolje suradnje u procesu izrade nacionalne razvojne strategije Hrvatske do 2030. godine. Polaznici ratne škole Ban Josip Jelačić, u kojoj osim djelatnika Ministarstva obrane i oružanih snaga Hrvatske sudjeluju i časnici iz drugih zemalja, posjetili Vukovarsku gradsku upravu. Od 2000. godine u Republici Hrvatskoj započet je vrlo obiman, ali i financijski zahtjevan proces sređivanja katastarskih i zemljišnih knjiga, a Osječko-baranjska županija je jedna od onih koje su u tom procesu otišle najdalje. U posljednjih 14 godina županija je uložila ukupno 18,5 milijuna kuna u ovaj posao, a danas je obilježen početak projekta izmjera na području grada Našica u vrijednosti od 1.700.000 kuna. Obilježavanju početka radova na katastarskoj izmjeri na području grada Našica i to katastarskih općina Martin, Našice i Pribiševci nazočio je župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. U koordinaciji županije grada Našice i Državne geodetske uprave zatvorena je konstrukcija za završne izmjere na području ovih triju katastarskih općina. Ukupna vrijednost ovog projekta je 1.700.000 kuna, od čega 40% je udio Državne geodetske uprave, 30% Osječko-baranjske županije i 30% grada Našica. Ovo je od izuzetne važnosti jer se uređuju odnosi vlasnički, ali i uređuju se čestice kako bi se kvalitetno moglo planirati i u budućnosti povlačiti i europske projekte, ali i raspolagati sa zemljištem. To je jedan vrlo važan projekt u našemu gradu, jer ovakvo uređenje nosi dodatne pogodnosti. Zahvaljujem se i županu Osječko-baranjske županije, gospodinu Ivanu Anušiću, na potpori županije. Projekt katastarske izmjere na području Osječko-baranjske županije, u kojem županija sudjeluje već punih 14 godina, u kojem je županija do sada vlastitih sredstava izdvojila 18,5 milijuna kuna. Evo, nastavak je novim tri katastarske općine ovdje na području grada Našica. Radi se o vrijednosti samog projekta 1.700.000 kuna, od kojeg 522.000 kuna sudjeluje Osječko-baranjska županija, sa istim tim iznosom sudjeluje i grad Našice, te geodetska državna uprava sa 660.000 kuna. Osječko-baranjska županija jedna je od samo tri županije koja tijekom 2017. sufinancira neophodne katastarske izmjere na svom području, u što je posljednjih 10 godina uložen značajan iznos. 2000. godine u Hrvatskoj je počeo proces sređivanja katastarskih knjiga, u čemu prednjače jedinice lokalne i regionalne samouprave iz Slavonije. U Slavoniji nije tolika kritičnost po pitanju zemljišnih knjiga i katastra, jer je više manje dosta to uređeno za razliku od ostatka Hrvatske, ali finalno sređivanje, znači da bude sve jedan kroz jedan, na jednoj osobi, na jednoj fizičkoj ili na jednoj pravnoj osobi, pruža veliku mogućnost ostvarivanja malih poljoprivrednih ili ekonomskih gospodarskih projekata, i kako za malog građanina, tako i za veliku pravnu osobu, poduzetnika. Ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, u pravilu u cijeloj Slavoniji, katastarske izmjere su donekle, katastarske knjige su donekle dobre i s njima se možemo još uvijek služiti, ali ipak zbog trendova, zbog rasta našega kojeg želimo, i gospodarskog i ekonomskog i svakog drugog, to mora biti stvarno dovedeno u savršeno stanje. Upravo izmjere će to napraviti. Na nekim se područjima, nažalost, još uvijek rukovodi katastarskim izmjerama iz doba Austro-Ugarske monarhije, a sređivanje i upis stvarnog stanja od neprocjenjive vrijednosti za sve osobne i pravne subjekte. Dobivaju se čisti papiri jedan kroz jedan, vlasnički se može urediti zemljište na ispravan način, i također ako je više suvlasnika, ako je puno suvlasnika upisano, neriješenih ostavinskih rasprava, to se sve novom katastarskom izmjerom rješava. Dobivaju se točno izračunate u metar kvadratni površine, točno određene koordinate na terenu sa obilježenim lomnim točkama, i upravljanje zemljištom je daleko lakše nego kad je stanje nesređeno. Prema tome, svaka kuna uložena u novu katastarsku izmjeru je se više struko vraća. Čisti papiri preduvjet su za dobivanje svakog domaćeg ili EU projekta iz područja poljoprivrede, malog ili srednjeg poduzetništva i općenito gospodarstva svake zajednice. Nakon jučerašnjeg razvojnog foruma, na kojemu je ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac okupila predstavnike jedinica lokalne i regionalne samouprave, danas je održana i participativna radionica za razvojne agencije.
Cilj oba događaja je poboljšavanje suradnje u procesu izrade nacionalne razvojne strategije Republike Hrvatske do 2030. godine. Gdje smo trenutno i kakvi su nam potencijali? Gdje želimo biti 2030? Kako ćemo to ostvariti, kako financirati i kako upravljati procesima? Samo su neka od pitanja na koja valja odgovoriti kako bi se izradilo veliki važan dokument kakvog Hrvatska do sad još nije imala. Nacionalnu razvojnu strategiju RH do 2030. Na dio pitanja odgovarali su predstavnici razvojnih agencija pet slavonskih županija na participativnoj radionici. A ciljevi i prioriteti su nam slični. Šume i drvni resursi, a s druge strane to je naše zemljište i slično, znači da afirmiramo tu poljoprivrednu proizvodnju, ali da na nju na neki način dogradimo određenu, ako je to moguće, preradu i neku dodanu vrijednost. Isto tako, budući da smo županija koja nije direktno vezana uz autoput, odnosno vezani smo, ali ajmo reći indirektno, nama je bitno da uđemo u neke koridore, da budemo što je moguće bolje povezani na autoput. Ako pričamo o prioritetima Osječko-baranjske županije, onda možemo istaknuti jasna stvar poljoprivredu, razvoj kontinentalnog turizma, malo i srednje poduzetništvo, gospodarstvo, da prehrambeno-tehnološka industrija, dakle u svakom slučaju to je ono što je već sada ugrađeno u županijsku razvojnu strategiju. U ovom pripremnom dijelu kroz radionice i forume ministarstvo prikuplja informacije s terena koje će onda biti unesene u taj strateški dokument. Želimo uključiti dakle sve građane koji naravno imaju pravo, dakle, reći kakvu Hrvatsku žele, ali naravno i sve one koji su na bilo koji način uključeni bilo u poslovni, znanstveno, istraživački, javni, koji god sektor. Žunac je iskoristio prigodu i rekao kako je kada je riječ o povlačenju novca iz EU fondova, a to je mjesto iz kojega će se financirati većina projekata i strategije, bilježimo značajan rast. S 9% koliko je bilo u razdoblju 2014-2016, u 2017. porasli smo na 31%. Ne samo da, dakle, pomičemo postotke, nego zaista radimo na maksimalno se trudimo, dakle, na ubrzavanju i pojednostavljivanju procedura, jer to je ono što je ključno. Dakle, da se što prije natječaji evaluiraju, da se što prije sredstva dodjeljuju i da naravno Hrvatska zaista od tih europskih sredstava čini iskorak koji će biti vidljiv, dakle, ne samo, dakle, nama političarima, nego i svim onima, a to je, dakle, prvenstveno mislim na građane. Strategija bi, dakle, trebala biti gotova do 2019. godine. Rok koji se uključenima u procese čini realnim i ostvarivim. Pogotovo ako gledamo i novo financijsko razdoblje Europske unije koje kreće od 2021. do 2027. U svakom slučaju smatram da je to realan rok da do 2019. godine Hrvatski sabor usvoji, nadam se, konsenzusom strategiju nacionalnu do 2030. godine. Ovaj dokument, kada bude donesen, trebao bi uvelike olakšati razvoj Hrvatske, usmjeravajući ga u ciljanim smjerovima, zacrtanim na jednome mjestu. Trenutačna situacija poprilično je konfuzna, jer Hrvatska ovih dana ima približno 1700 različitih strategija. Vukovarsku gradsku upravu posjetili su polaznici ratne škole Ban Josip Jelačić u okviru studijskog putovanja na istok Hrvatske. U ovom jubilarnom 20. naraštaju polaznika ratne škole ima 17, a pored visokih dužnosnika MORH-a i Oružanih snaga Republike Hrvatske sudjeluju i časnici iz Savezne Republike Njemačke, Slovenije, Srbije, Makedonije, Crne Gore i BiH, kao i djelatnici Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske i Državne uprave za zaštitu i spašavanje. U Vukovar su stigli polaznici ratne škole Ban Josip Jelačić, najviše vojne škole u kojoj se polaznici osposobljavaju za sudjelovanje u donošenju strategijskih odluka u području obrambenih i sigurnosnih poslova na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Ovo je jubilarna 20. generacija polaznika ratne škole Ban Josip Jelačić. Kao što vam je poznato, odlukom predsjednika Republike, tadašnjeg doktora Franje Tuđmana, ustrojena je u lipnju 1998. godine. I iduće godine slavimo jubilarnu 20. godinu dostrojavanja. Posjet gradu heroju već niz godina dio je programa ratne škole. Mi smo došli u ovom tjednu, posebnom tjednu za građane, za sve građane grada Vukovara. Ima niz pitanja oko gospodarskog oporavka, kao što ste čuli, isto tako i oko pitanja i nacionalnih manjina, zastupljenosti i njihovoj ulozi u razvoju grada Vukovara. Mogu reći samo da su izuzetno zadovoljni i sa predavačima koji dolaze i drže predavanja u ratnoj školi. Upravo uoči dana sjećanja na žrtvu Vukovara, evo i ove godine 19 polaznika ratne škole iz raznih zemalja su došli ovdje i pokloniti se žrtvu Vukovara, ali čuti o aktualnoj situaciji u gradu, kako danas grad funkcionira, kakav je suživot. Tako da evo, raduje me, posebice nas raduje evo što je i nekoliko Vukovaraca
krenulo u ratnu vojnu školu Ban Josip Jelačić. Veza između Vukovara i Hrvatske vojske te ratne škole sada je jača i zbog otvaranja nove vojarne. Ovim putem se zahvaljujemo naravno i obrambenim snagama Republike Hrvatske i resornom ministarstvu što su svoje obećanje u 100% obliku ispunila, to je dolazak Hrvatske vojske u grad Vukovar, što građanima grada Vukovara jako puno znači, prvenstveno u emotivnom, znači i psihološkom smislu, osjeća jednu vrstu sigurnosti i smatraju da Hrvatska vojska upravo ovdje treba biti na svojoj istočnoj granici. U ovom jubilarnom 20. naraštaju polaznika, pored visokih dužnosnika MORH-a i Oružanih snaga Republike Hrvatske, sudjeluju časnici iz Njemačke, Slovenije, Srbije, Makedonije, Crne Gore i BiH, kao i djelatnici Ministarstva unutarnjih poslova RH i Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Sretan sam da sam polaznik 20. naraštaja i sve dojmovi u prvom dvije mjeseci su bili vrlo dobro, vrlo ugodno, sve kolege su vrlo drage, vodstvo je vrlo drage i hrvatski nije moj materni jezik, ali sve me pomože i dojam je vrlo dobro, da sviđa mi se vrlo u Hrvatskoj i u Zagrebu i naravno ovdje. Veoma mi je drago što sam došao ovdje u Hrvatsku, da sam u ovom 20. naraštaju ratne škole. Imamo u Sloveniji ovakvu ratnu školu, ali za mene je to drago jer skupljam ovdje dobra iskustva. I ovo iskustvo što je danas, ovo putovanje, ovo studijsko putovanje u Vukovar, stvarno je ono dobro iskustvo da dobijemo ove informacije kako stvarno bilo ovdje 91. godine. Inače, ratna škola Ban Josip Jelačić najviša je razina vojne izobrazbe u Oružanim snagama RH u kojoj se školuju pripadnici Ministarstva obrane i Oružanih snaga, drugih državnih tijela RH te pripadnici Oružanih snaga stranih zemalja za obnašanje najviših vojnih i civilno-vojnih dužnosti. 14. godinu za redom Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata organizira hodočašće za Vukovar pod nazivom Mi ne zaboravljamo večer uoči dana sjećanja. I ovoga puta polazak na 46 km dug put je točno u ponoć sa Zelenog polja, a dragovoljci s ponosom ističu kako će im se ove godine pridružiti 400-tinjak srednjoškolaca iz Osijeka, ali i sa splitskog područja. To im je, kažu, nagrada za proteklih 13 godina rada. Hodočašće put grada heroja noć uoči tužne obljetnice pada Vukovara tradicija je koju će i ove godine po 14. put ispoštovati dragovoljci, ali i brojni građani koji im se priključe. Moto je Mi ne zaboravljamo. Zbog čega je taj moto Mi ne zaboravljamo? Upravo iz tog razloga što oni koji zaborave ono što im se događalo u prošlosti lako im se može dogoditi u budućnosti. Zbog toga želimo uvijek ukazati na ono što se događalo 90. godina na velikosrpsku agresiju i na teško stvorenu samostalnu i neovisnu državu Hrvatsku. Ona je stvorena na krvi najboljih njenih sinova i kćeri i zbog toga nitko nema pravo to negirati, nitko nema pravo omalovažavati Domovinski rat i ono što smo uspjeli zajednički napraviti. Kako bi se poklonili žrtvama ne samo Vukovara, već i svima ostalima, točno u ponoć krenući na 46 km dug put. Prije toga organizirana je i večera za sve sudionike, među kojima će se ove godine naći velik broj mladih. Učenici iz doma ugostiteljsko-turističke škole sudjelovat će po 8. put. Ideja da učenici hodanjem ukažu na tragediju Vukovara se rasplansala, tako da će ove godine biti oko 400 srednjoškolaca koji će na ovaj način iskazati poštovanje i jedno veliko srce će zakucati u Vukovaru. Dakle, bit će oko 7 škola osječkih srednja škola i 9 učeničkih domova iz područja cijele Hrvatske, iz Splita, ali ovaj puta i iz Kaštela, iz Rijeke i iz Zagreba i naravno iz Osijeka. Dragovoljci su iskazali neizmjeran ponos što su mladi prepoznali njihovu inicijativu započetu prije 13 godina. Nešto kao što je bio cilj našeg projekta, dobili smo na kraju, dakle, sama evolucija projekta, dobili smo mlade da idu s nama. Znači, ova brojka od 350-400 mladi, to nam je, dakle, velika stvar, to nam je nagrada za sav naš trud koji smo ovih 13 godina davali. Po dolasku u Vukovarsku bolnicu očekuje ih okrepa, a nakon toga će se priključiti koloni sjećanja u hodnji kroz Vukovar. Organiziran je i povratak u Osijek autobusima. Sve će se njima reći gdje, kada i u koje vrijeme, a napose ta kolona koja dođe tamo je uvijek fuzirana, znači ona se ne razipa, ona samo ulazi u jedan segment velike kolone.
Znači, to je uvijek tu, oni su pored jedan drugoga i neće tu nikad biti problema. Dragovoljci su pozvali sve ostale građane da im se priključe u ovom memorijalnom hodočašću ili da ih barem dođu ispratiti u petak navečer ispred prostorija UHDDR-a na Zelenom polju. U osnovnim školama danas je bio uobičajen nastavni dan, no ne i u osnovnoj školi August Šenova u Osijeku. Povodom obilježavanja dana škole održane su zabavne radionice i programi. Osnovna škola August Šenova obilježava 49 godina postojanja, a mnogi od bivših učenika kasnije su postali ugledni stručnjaci na raznim poljima, što tek treba postići sadašnjih 270 polaznika škole. Ovi hodnici imaju dugu povijest, čak 49 godina usmjeravaju učenike ne samo u školska odjeljenja, nego i u sam život. Osnovna škola August Šenova nije se možda od uvijek tako zvala, ali od uvijek je slovila za školu u kojoj su dobiveni temelji čvrsti za nadogradnju. Kroz osnovnu školu August Šenova, ona je bivša osnovna škola Milan Tomljanović, pa prošlo je nekih 25.000 Osjećana i Osjećanki. Tako da ima dugu povijest i tradiciju. Mnogi od bivših učenika kasnije su postali ugledni stručnjaci na raznim poljima, što tek treba postići sadašnjih 270 polaznika škole. Zato im na raspolaganju stoje motivirajući programi i predani nastavnici koji promišljaju i nastoje stvoriti školu 21. stoljeća. Škola je oko dobra, nastavnici su odlični, škola je super. Nastavnici su ovako općenito dobri, a i učim kod kuće po 2-3 sata. Mislim da će se naglasak staviti na nekakvoj informatizaciji, pojačanom učenju informatike, robotici i sve. I evo i grad Osijek je upravo u taj projekt je ušao. Danas i dijelimo mikroračunala našim učenicima 5. razreda. Evo, i ovim putem ja se zahvaljujem svima koji su pomogli ovaj hvale vrijedan projekt. I ovdašnji petaši su od grada dobili mikrobit računala, uređaje koji trebaju poticati zanimanje za informatiku. Iako će nešto slično dobiti i stari hrvatski osnovnoškolci od ministarstva, grad Osijek je ovim projektom pretekao samu državu. Pa jesmo, jer ja mislim da smo mi osjetljiviji. Mi najviše osjećamo tu razliku u razvoju između Hrvatske u pojedinih dijelova koji su bogati i nas koji smo osiromašeni. I na nama je da poslužimo prioritete, da ulažemo u te prioritete na način da sasvim sigurno ako mi sami nismo u stanju za sebe raditi, neće ni niko drugi. Ali to naravno ne govorim na današnju vladu koja nas razumije i koja po najavi dolazi od kraja mjeseca sa dobrim darovima, ali što je najvažnije sa porukom da nisu zaboravili grad, a mi sigurno nismo zaboravili svoju djecu. A povodom dana škole u osnovnoj školi August Šenova priredili su raznolik dan, pun radionica u kojoj su se uključili i roditelji i druga rodbina kroz izražajno čitanje bajki, školu plesa, izradu čokolade i druge zabavne sadržaje kako i dolikuje rođendanskoj proslavi. 13. edukacijsko natjecanje u kvaliteti voćnih rakija i likera održano je u Hrvatskoj gospodarskoj komori Županijskoj komori Osijek. 256 pristiglih uzoraka stručno je povjerenstvo ocijenilo prema standardnoj DLG metodi koja u obzir uzima boju, bistroću, miris i kakvoću. Proizvodnja voćnih rakija i likera postaje sve ozbiljniji posao, a da je tome tako svjedoči broj od 256 pristiglih uzoraka na već tradicionalnom ocjenjivanju kvalitete u Hrvatskoj gospodarskoj komori Županijskoj komori Osijek. Mi smo se ovdje fokusirali od samog početka na slavonsku šljivovicu iz razloga što je to tradicionalni lokalni proizvod. I tu su proizvođači ovih 13 godina koliko mi to radimo uistinu unaprijedili svoju kakvoću, tako da je danas ocjenjivačkim komisijama vrlo teško donijeti odluku i u konačnici vrlo su male razlike u ostvarenom broju bodova, tako da često imamo unutar te skupine u jedan ili dva boda sve nagrađene proizvođače. Stručno povjerenstvo pri ocjenjivanju se služi njemačkom DLG metodom koja na najobjektivniji način u konačnici daje rezultat adekvatan ispitanom proizvodu. Ocjenjujemo boju, bistroću, miris i kakvoću proizvoda na način da svakom od tih parametara dajemo još i ponderirane bodove, odnosno faktore, množimo ocjenu koja je od 0 do 5, množimo sa faktorom važnosti tog parametra. Unatoč pristiglom broju uzoraka, ova godina nije bila dobra za proizvođače voća, a posebno šljivare čiji je urod znatno podbacio. Posebno kada je riječ o šljivi i ona je generalno na prostorima cijele Republike Hrvatske
na neki način podbacila. Prošle godine su imali prerodnost, to je takozvana alternativna rodnost. Jedne godine bude dobra, druge godine bude slabija i negdje imamo, jel, prema nekim procjenama, oko 30% neke očekivane proizvodnje. Vjetar u leđa posebice malim proizvođačima trebalo bi biti smanjenje trošarina za proizvodnju do 2500 litara. Plaće 26,5 kuna po litri čistog alkohola, dok one veće plaće i dalje 53 kune. Dakako, to je jedan dobar iskorak da bi motivirali male proizvođače koji će danas, sutra se, ja bih rekao, više usmjeriti prema našem kontinentalnom turizmu, prema enogastro turizmu. Što se tiče samih uzoraka, posljednjih godina primjetno je ujednačavanje kvalitete. To je ono što smo mi predlagali, da se ujednači kvaliteta kako bismo znali potrošaču koji dođe ovdje, svjedoci smo i utvrđi kako se pojavljuje sve veći broj turista, kako će oni prepoznati taj tipično tradicionalni lokalni proizvod. Proglašenje rezultata i svečana dodjela nagrade najboljim proizvođačima održat će se 24. studenog u Semeljcima. U sedmom kolu prve Hrvatske lige nogometašice Osijeka zabilježile su rekordnu ovo sezonsku pobjedu od čak 24-0 na gostovanju kod ekipe Trnave. Već do odmora Osječanke su 14 puta zatresle mrežu domaćih nogometašica. U nastavku su samo nastavile svoj sjajan golgeterski učinak te se zaustavile na 24 postignuta pogotka. Po efikasnosti su prednjačile Lorena Balić sa 6 i Mateja Anderlić s 5 postignutih pogodaka, a još po 2 postigle su Kunštek, Maltašić, Lojna i Nevrkla. Nakon kompletnog sedmog prvoligaškog kola u vodstvu su Osijek i Split s maksimalnim 21 bodom. Osječanke su pritom u sedam kola postigle čak 101 pogodak, dok još nisu primile niti jedan. Derbi susret između dosadne poraženih Osječanki i Spličanki na rasporedu je u 9. prvenstvenom kolu u Splitu. U većem dijelu zemlje sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U istočnoj Slavoniji oblačnije nego u ostatku zemlje, mjestimice s kišom. Puhaće slabi do umjereni sjeveroistočnjak. Jutarnje temperature zraka na kopnu kretaće se između 2 i 4, a u najtoplijem dijelu dana od 6 do 8 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.